paljenjem svijeće na velikom adventskom vijencu na glavnom gradskom trgu u Livnu. Otvorena je manifestacija Advent u Livnu 2022. Svijeću je simbolično upalio gradonačelnik Livna koji je podsjetio na pravu važnost Adventa, koji je prvi tjedan vezan uz vjeru i nadu, ali je i govorio već tradicionalnoj manifestaciji u vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana. Naša mladost, turistička zajednica, ljudi koji rade, osmislili su ovaj program. Ja se nadam da će biti lijepo, da će svatko naći ponešto za sebe. Evo, večeras od paljenja svijeće, malo sadržaja kroz ove kućice, sokovi, čaj, kuhano vino, pa do Svetog Nikole, nekakvih koncerata, nastupa, što naših domaćih, što nekih gostiju u glazbenom tom dijelu. A evo i za Novu godinu ja se nadam da će vrijeme poslužiti da i sam doček dočekamo na našem središnjem trgu. Uz potporu gradske uprave program ovogodišnjeg adventa je osmislila i organizirala Livenska turistička zajednica. Evo, kao što možete vidjeti, otvorene su sve kućice, sve su zauzete. Drago nam je da su zapravo sve iznajmljene. Ove godine će biti možda jedna nova, kako da kad neću reći promjena, ali jedna novina. Od Svetog Nikole imat ćemo i klizalište jednog tjedan dana. Doduše umjetno, ali opet mislim da će biti na korist svima i radost djeci i odraslima naravno. U pet adventskih kućica možete pronaći raznovrsnu ponudu jela i pića. Posjetili smo adventsku kućicu planinarskog društva Cincer kako bi otkrili što se sve nudi. Imamo tu kuhano vino, imamo domaće vino, imamo rakiju, imamo višnjevaču, imamo kobasice, tu su fante, kole, ali to kako će ići vidjet ćemo. A za sladit na kraju fritule? Tu su i fritule. Da ovo bude poseban advent za Livnjake, pobrinuo se i Livnobus, čiji je posebno uređeni božićni autobus cijelo vrijeme na kratke vožnje vozio ponajviše one najmlađe. Plan je i da svakog vikenda na adventski ugođaj na trgu iz livenskih sela dovoze zainteresirane i besplatno ih vraćaju. Svaki dan slušamo negativnosti kako je malo djece, kako je nema života u Livnu, u županiji. Da napravili smo jednu ideju čisto u duhu adventa, u duhu Božića, da napravimo nešto pozitivno i da vratimo ljudima osmijeh na lice. S obzirom da je ovo večeras jedan autobus, idući vikend će već biti 2-3 autobusa sigurno u funkciji na ulicama Livna. Svaka adventska svijeća u sebi krije određenu simboliku, te navodi na to što bismo trebali osvijestiti u sebi tih dana. Advent pruža dobru priliku da pobliže upoznamo sami sebe, ali i da se zabavimo uz sve ono što su nam kako u Livnu, tako i u drugim gradovima pripremili na adventskim manifestacijama.